Hrvatska briše Srbe sa biračkih spiskova. Pravo glasa izgubilo više od 67.000 Srba. A u Hrvatskoj se Srbi bore za pravo glasa. Primjenom novog zakona o prebivalištu, to pravo izgubilo je više od 67.000 građana srpske nacionalnosti. Zakonom je predviđeno da će svako ko u Hrvatskoj ne boravi više od 3 mjeseca biti izbrisan sa biračkog spiska. 5 godina nakon usvajanja novog zakona Hrvatska je sa biračkog spiska izbrisala 67.496 građana srpske nacionalnosti. Iako se zakon odnosi na sve građane sa hrvatskim državljanstvom koji žive u inostranstvu, podatak koji se odnosi na Srbe bode oči. Ono što mi tražimo je već više godina i ponavljamo da hrvatska vlada mora donijeti jednu uredbu, jednu odluku kojom bi omogućila da svi izbrisani Srbi iz evidencije hrvatskog prebivališta budu ponovo upisani u tu evidenciju, da mogu da podignu ponovo hrvatske lične karte i da mogu da u skladu sa aktualnim zakonom o prebivalištu prijave takozvani privremeni odlazak iz Hrvatske na 5 godina ako dostave jedan od dokaza zbog čega borave u Srbiji na području Republike Srpske ili trećih zemalja.